Dobar dan svima. Za sve one koji nisu završili samostalno obrise kamiona, demonstriramo kako to mogu učiniti. U našem primjeru smo učitali nešto drugačiji Cybertruck i radimo na njegovim obrisima. Pomoću izbornika u logo interpreteru smo privremeno postavili neprogramerski boju crvenu i nešto deblju liniju. Na taj način smo uspjeli bolje kontrolirati jesmo li pogodili preklapanje linije koja se crta i linije kamiona kojeg smo učitali kao predložak. Pogledajmo kako izgleda kod. U editoru ili uređivaču teksta imamo našu proceduru auto i odmah komandu gifload koji ima zadatak učitati kamion, znači kamion.gif. Nakon toga se pokreće procedura šasija ili sasija koja se nalazi ovdje. I zapravo najviše ćemo raditi upravo na toj proceduri kada definiramo sve ove linije koje kornjača mora crtati. Proceduru kotač ćemo za sad ostaviti praznu i nećemo je koristiti. Dakle, gifload učitava predložak po kome će se crtati ove vidljive linije. Trenutačno ne vidimo taj predložak, ali kad pokrenemo našu proceduru ili naš program sa pozivom super procedure auto, vidjet ćemo kompletan program i ispod ovih crta će se nalaziti predložak slike kamiona. Dakle, krenimo. Kao što uvijek radimo, izbrisat ćemo ekran trenutačno i pozvati proceduru auto. Kad se program izvede, vidimo da je predložak kamiona nacrtan, a po tom predlošku smo pomicali kornjaču kako bismo završili obrise. Primijetimo da možemo dosta detalja nacrtati, recimo kvake ili ovaj poklopac spremnika goriva. Međutim, nećemo ići toliko u detalje, već ćemo se zadovoljiti samo ovim postojećim obrisima i još ćemo samo demonstrirati dvije crte koje se povlače i ovdje treća crta kako bismo završili što prije ovaj kod, a naravno vi možete nastaviti dalje samostalno crtati i prozore tog kamiona. Dakle, vratimo se natrag u editor i pogledajmo što nam je dalje činiti. U uređivaču teksta ili editoru vidimo da smo samo stavili jednu proceduru sasija. Kako to radimo? Jednostavno, ukoliko imamo više procedura, a želimo raditi samo na jednoj, onda ćemo napisati edit i naziv te procedure. Naravno, prije naziva uvijek ide navodni znak. Znači, edit navodni znak sasija će nam otvoriti u editoru ili u uređivaču teksta samo tu proceduru. Krenemo dalje u razvoj ove procedure na način da svako toliko kad smo nešto doradili ispitamo izašavši iz uređivača i pokrenuši CS auto. Zadržimo se samo kratko na ovom trenutačnom stanju. Imamo tu sasija PNAP FD33. Znači, kornjače se nalazi u poziciji početnoj. Digli smo pero, otišli smo naprijed za 33. Zatim smo išli pen down, spustili pero, FD37, RT70, FD157. Znači FD37, RT iz ove točke, RT70, okrećemo se da bi crtali ovaj rub ili krov i to postižemo sa FD157.
Nakon toga imamo RT27 u ovoj smo točki i FD235, dakle FD ova tu linija do kraja. U ovoj točki sada gdje smo imali FD235 imamo jednu situaciju koja je zanimljiva. Naime, ovdje smo se mogli nastaviti dalje kretati samo obrise, ali mi želimo usput i nacrtati ovu crtu koja je specifična za ovaj kamion. Znači, što smo učinili? U ovoj točki smo okrenuli RT170, FD370. Znači, ova crta je dugačka 370, s time da smo išli naprijed za 370 i natrag za 370. Znači, crtali smo naprijed i natrag. I okrenuli smo se za isti broj stupnjeva RT170, LT170, kako bismo se pripremili za nastavak crtanja. Što je ovaj izraz, točka zarez crta kvaka? To je remark ili samo opaska programera samom sebi, kako bi se lakše snalazio u kodu. Ukoliko razvijate kod i nešto želite zapamtiti, nešto ćete naknadno napraviti na tom i tom mjestu, možete to obilježiti sa točka zareza i onda opis. Kao što vidimo, ovdje je točka zareza crta branika straga. Dakle, ja sam obilježio da mi je ova linija zaslužna za crtanje ove crte. Nastavlja se dalje RT90, FD45, RT77, FD30, BK3 itd. I da pojasnimo opet, ovo je linija koja crta crtu branika straga, znači ovu tu crticu. Kad smo to završili, idemo FD10 i nastavlja se dalje. Možemo izbrisati ovaj razmak jer smo to sve skupa obavili. I nalazimo se na RT120 FD30, piše dodaj crtu branika od stražnjeg prema bunkeru. Znači to je ovaj tu. Kako smo zapravo završili ovo, možemo izbrisati dodaj crtu branika od stražnjeg prema bunkeru. Izbrisat ćemo sve ove razmake koje su nam sada višak i idemo analizirati dalje. Tu se nalazimo u poziciji dodaj crtu branika od stražnjeg prema prednjem kotaču. Znači mi se zapravo sada moramo pozabaviti crtom ovom tu od stražnjeg kotača prema prednjem kotaču i moramo dodati tu liniju. Da vidimo što nam je činiti. U svakom slučaju, koliko god se okrenemo iz ove točke u desno, toliko se moramo kad završimo liniju vratiti u lijevo. Također, koliko god se pomaknemo naprijed, moramo se vratiti za isti broj koraka nazad da bismo mogli neometano crtati dalje ili pratiti ove stvari. Dakle, tu se nalazimo u ovoj točki i idemo dodavati. Ako se nalazimo u ovoj točki, trebate pretpostaviti za koliko se treba okrenuti kornjača u desno da bi se mogla crtati ova crta koju sada pokazujem zelenom strelicom. I tu je sada pretpostavljanje. Iću pretpostaviti da se treba okrenuti za 30 stupnjeva. To je pretpostavka. Pretpostavljam da sam sada kornjač usmjerio u smjeru ove linije. Sad treba procijeniti koliko je ona dugačka. Znači FD. Idemo pretpostaviti da je 170. Ako je ovo 170, onda se moramo istim putem vratiti natrag, znači BK170 i također LT30. Malo ću odmaknuti, i to je dozvoljeno, odmaknuti ovaj dio da se mogu snaći što prije vratiti se natrag u editor i nastaviti dalje uređivati ovo ako nije dobro. Idemo provjeriti. Kao što vidimo, potpuno sam krivo
pretpostavio, znači onaj RT30 je bio nedovoljan. Ja ovako od oka mogu procijeniti da barem 60 je trebalo upisati. Što znači da ulazimo ponovo u edit sasija kako bismo ispravili ovo što je krivo. Nalazimo se u editoru, ispravimo sada sa 30 na 60 i opet naravno moramo se za isti stupanj vratiti, usmjeriti natrag kako bismo mogli dalje po postojećim linijama. Provjerimo. Sad sam previše okrenuo. Znači, trebalo bi staviti, idemo probati sa 55. Upisao sam 55 RT, isto toliko moram napisati 55 LT. Provjerimo da li je možda sada u redu. Evo, skoro sam pogodio. Međutim, sada vidim možda još jedan stupanj manje, znači 54 i nešto kraća linija. Vidimo po ovom da je zapravo ovo višak. Znači, idemo urediti ponovo edit sasija. RT55 nije nego 54. Također je to LT, znači isto 54. I rekli smo da je linija nešto malo dulja. Pretpostavili smo u početku 170, ali vidimo da nije 170, nego vjerojatno 2-3 piksela manje. Idemo staviti da je 2 piksela, znači 168. Također ovdje moramo ispraviti na 168. Provjerimo sada. Još uvijek mi je možda još jedan stupanj i još 2 piksela manje. Dakle, edit sasija. Nije 54, nego je 53. Tu je također 53. I još ćemo staviti za 2 piksela manje, znači da je 166. To isto ćemo ispraviti ovdje i nadajmo se da je sada sve precizno. Ne, još imamo jedan piksel viška, a ovi stupnjevi ostavit ćemo je tako da ne pretjeramo. Znači, ispravit ćemo još jedan taj korak piksel viška i jednostavno staviti dalje crtati. Nakon ovoga slijedi crtanje ove linije i ovdje ćemo još jednu liniju dodati. To ćemo vam prepustiti da sami, a ja ću ispraviti to u kodu i nastavit ćemo dalje raditi. Pogledajmo kako si možemo još malo pomoći ukoliko se ne možemo više snalaziti dobro u samom kodu koji se nalazi u uređivaču teksta. Znači, ukoliko smo se malo izgubili, više ne znamo, evo ovdje vidimo, više ne znamo koja linija što radi. Obavit ćemo jedan trik koji je dozvoljen u logu da se izvršava linija po linija i čeka samog programera da dozvoli nastavak rada. Kako to radimo? Uključujemo step, znači kliknemo na komandu step i sada pozivamo normalno, sad ću upisati najprije brisanje i onda auto. Sad će se izvoditi korak po korak naš kod, tako da možemo kontrolirati što smo gdje napravili. Imamo najprije komandu gifload kamion.gif, znači to je prva radnja koja se napravi. Kad smo vidjeli, aha, dobro, sada dolazi gifload, kliknemo u redu i taj gifload će učitati naš kamion koji nam služi kao predložak za rad. Vidimo da je sljedeća komanda koja će se izvesti zapravo pokretanje procedure sasija. U redu. U proceduri sasija imamo prvu liniju, to je pen up fd33. Pritisnemo u redu.
Znači, kočnjača je išla naprijed, nije crtala i sada ide pen down, FD37, RT70, FD157, znači to su dvije radnje. Vidimo da je nacrtala kornjača taj krov. I idemo dalje na isti način, provjeravamo gdje se nalazimo, prihvaćamo sljedeću komandnu liniju, korak po korak, pamtimo gdje nešto nije u redu, vi zaustavite video ukoliko vam nešto nije jasno, da biste imali vremena proučiti dalje. Pretpostavimo da ne znam gdje moram nacrtati ovu liniju još kratku branika. Sada gledam, aha, LT63, FD46, to je sljedeća komanda. Znači, LT63, okrenemo kornjaču u lijevo za 63 i naprijed 46. Doćemo do ove točke. Dobro, sad idemo LT45, FD27. Znači, LT45, FD27 i doćemo upravo u tu točku gdje ne nastavljam dalje ravno, nego želim još ovaj tu branik završiti. Znači, LT45, FD27, nakon toga bi trebalo ići crtanje crte kao što smo u ovim točkama imali. Znači, zapamtimo LT45, FD27. Evo ga, LT45, FD27 je ono što mi treba. Nakon toga ćemo nacrtati to, vratit ćemo se natrag i iće se dalje za LT45, znači LT43, FD27. Odustajemo od daljnjeg zaustavljanja i kornjače će nastaviti dalje. Ulazimo u editor. LT tražimo evo ga. Iza ove linije ćemo upisati, možemo slobodno razmaknuti, ćemo upisati ono što smo imali prije ili možemo samo staviti točku zarez i linija branika. Malo ćemo smanjiti editor ili uređivač teksta da bismo mogli kontrolirati koliko treba nešto napraviti. Ako smo dobro i bili pažljivi, onda smo u dobroj točki, da vidim. Znači, nakon ovoga bi se trebalo krenuti LT45 i FD27. Dobro, pa nisam baš sada ni ja siguran je li to dobro, ali nije to nikakav problem. Idemo, znači, upisati liniju branika koja će sigurno biti tu i koja će biti dobra. Ja pretpostavljam da sam u ovoj točki, usmjeren sam bio otprilike tako i sad ću se potruditi da tu liniju branika napravim. LT idemo napisati 40, pa FD ne može biti puno, 20, BK 20 i RT zapravo ovdje treba doći RT, a ovdje treba doći LT. Provjerimo jesmo li dobro napravili, ukoliko nismo, imamo već gotovu liniju koju možemo promjestiti naprijed nazad. Sad možemo pozvati onu CS autoliniju. Očito smo dobro pretpostavili. Jedini problem je što je malo linija dulja nego što treba, pa ćemo je vrlo jednostavno skratiti. Evo naše linije branika. Bilo je dobro 40 i FD20 je previše, pa ćemo staviti, idemo smanjiti za 3 piksela, znači neka bude ovdje ipak
17 koraka i ovdje 17 koraka. Izbrišimo ove linije koje su nam nepotrebne. Prebacimo linija branika ili možemo napisati prednjeg branika. Ovo ćemo selektirati sa Ctrl X, izbrisati i staviti na kraj ove linije sa Ctrl V. Dakle, sada imamo gotovu našu proceduru i ostaje nam samo pojasniti što se događa ovdje na kraju u ovoj liniji. Zapamtite, jer je linija malo čudnija. RT79 je očito kretanje i pen up. Zašto se okrećemo? Zato smo se morali vratiti natrag u istu poziciju. Ali ovaj BK31.639676 je čudan. Zašto je on potreban? Zato jer dok smo se kretali i okretali po određenim stupnjevima, nismo to radili na način da je uvijek stupanj bio moguće izračunati i da bi se na kraju svih tih okretanja vratili natrag točno u poziciju 0,0, to jest home poziciju, pa prema tome nismo to niti mogli izbjeći, ali imamo zato mogućnost da izračunamo koliko treba ići natrag da bi se točno došlo u home poziciju, to je ova 31.639 i tako dalje, BK komanda i njezin ulazni podatak. Na koji način smo došli do njega, vidit ćemo jednom drugom zgodom. Za sada samo prihvatite. Idemo provjeriti kako nam to sve skupa izgleda. Dakle, zaboravili smo smanjiti ovaj broj 20 u 17. Provjeravamo. I naravno, pronašli smo zapravo da je ovdje krivo upisan broj. Naime, trebalo se okrenuti RT40, FD17, BK17 i LT40. Ove stvari će se naravno često događati. Nemojte izgubiti strpljenje, nego pokušajte raznim trikovima snaći se, a pri tome vam step može jako, jako pomoći. Još ćemo ispraviti neke sitnice. Mislim da bi to sad trebalo biti dobro. Završili smo posao oko definiranja našeg kamiona u smislu obrisa. Da vidimo što nam je sad činiti kako bi samo taj obris ostao. Idemo na, možemo edit auto ili uredi sve. Kad smo ušli u kompletan program, idemo samo isključiti ovaj GIF load tako da stavimo točku zarez kao što smo već rekli. Izlazimo i provjeravamo. Provjeravamo kako nam izgleda ovo što smo do sada napravili bez učitanog predloška. Vidimo također da smo stavili prostor za kotače. I međutim, idemo najprije malo zanemariti te kotače, jer ćemo ih naknadno ubaciti i idemo se pozabaviti pomicanjem samog automobila. Na koji način možemo pomaknuti automobil? Ukoliko imamo trenutnu poziciju, onda očito kornjača bi trebala dignuti olovku, okrenuti se za 90 stupnjeva, otići naprijed za određen broj koraka, recimo FD5, okrenuti se ponovo za RT90 i pripremiti se za ponovno crtanje sa pen down. Što će se sada zapravo dogoditi? Zahvaljujući ovome što smo napisali, pomaknut će se kornjača iz ove pozicije u novu poziciju za 5 koraka ulijevo. I time će se pripremiti za crtanje novog kamiona koji će očito biti pomaknut ulijevo za 5 koraka. Dakle,
Kad ste to selektirali da ne biste trebali ponovo pisati, ovaj pomak ćemo zapamtiti, tako da Ctrl-C ili desni klik i kopiraj, svejedno, stavite u memoriju računala i izvedete ovo što smo napisali. Ako bismo sada stavili ponovo poziv na CS auto, onda bi se, zahvaljujući CS, kornjača opet vratila u home poziciju i ne bismo ništa postigli. Znači, umjesto CS treba očito napisati komandu clean i onda pozvati ponovo auto. Kao što vidite, malo se auto pomako. Znači, idemo još jednom. Pomak, pa auto. Pa pomak, pa clean auto. Pa pomak, pa clean auto. I tako dalje, i tako dalje. Što nam je najpametnije napraviti? Naravno, ukoliko imamo pomak, pa clean auto, znači ovdje ćemo napisati clean, pa poziv na auto, auto. Ovo sve možemo staviti naravno u uglate zagrade i prije repeat određen broj puta, idemo sada 30 puta, pa onda pokrenuti ovo i dobijemo simulaciju pokretanja našeg automobila. Ovo ćemo, ovu liniju ćemo smjestiti naravno gdje? Razmislite, gdje treba ovu liniju smjestiti? Idemo je kopirati i naravno odgovor je gdje? U proceduru auto, zar ne? Znači u proceduru auto. S time da naravno ne može ostati poziv na auto jer smo već u autu, nego će to biti poziv na sasija. To ćemo vrlo jednostavno riješiti. Prekopirat ćemo ovo i umjesto auta staviti sasija. Malo smo pomakli to sve, izbrisali viškove, zapamtimo da kotač još nismo uopće radili i imamo sve ono što nam treba, s time da smo isključili GIF load, sad ćemo ga uključiti, nema veze, neka se vidi i kamion kao predložak za crtanje i ova animacija. Pogledamo sada kako nam izgleda program. Znači, izbrisan je ekran, sve smo izbrisali, tako da se ne zbunjujemo. Pokrećemo, naravno, program, tako da upišemo super proceduru, a to je, naravno, auto. Pregledajmo rezultat. Nešto se dogodilo što nismo dobro predvidjeli. Naime, ne vidimo naš predložak kamiona. Dakle, opet imamo određenu situaciju koju moramo popraviti, ali treba najprije razmisliti zbog čega se to dogodilo. Koliko puta se ovaj naš GIF load učitao i kada se on učitao? Ako niste sigurni, što ćete učiniti? Izbrisat ćete ekran, koju komandu ćete ili koji način pregleda koda ćete uključiti? Step. Znači, idemo uključiti step. Pokrenimo sada auto, jer će nam taj step pomoći da analiziramo gdje je greška. Kliknemo izvrši i kaže, dobro, imamo prvu komandu GIF load. Dobro, neka učita. Dakle, prva komanda je obavljena. E, sada dolazi druga linija u proceduri auto. A ta druga linija barata samo sa sasija. Dakle, mi jesmo učitali GIF, ali nakon toga se više ne učitava GIF, nego se samo učitava ili izvodi se 30 puta pomak i pokretanje sasije. Što treba učiniti kako bi i GIF išao zajedno sa sasijom?
Jeste li razmislili što treba učiniti? Vratili smo se nazad u proceduru auto. Znači, odgovor je ovaj GIF load, kamion GIF, koji je samo jednom izveden, izbrisat ćemo ga odavdje i ubacit ćemo ga u ovaj repeat, da se i on ponavlja. E sad je pitanje gdje ga treba staviti. Da li ćemo ga staviti ispred clean, iza clean, ispred šasije, iza šasije. Ajmo ga jednostavno ubaciti ovdje, znači gdje je clean i brisanje i GIF load, kamion GIF i šasija. Jedno pitanje opet se postavlja, zbog čega krećemo sa cleanom kad još nije ništa nacrtano. Dakle, ako pokrenemo auto, imamo repeat, pen up, lt 90, fd 5, rt 90, pen down, clean. Zbog čega clean kad još ništa nije nacrtano? Pa zbog toga jer ukoliko se učita GIF load, kamion, GIF i sasija i onda clean, onda na kraju puta našeg kamiona nećemo ga vidjeti, on će se izbrisati. Ovako se briše nešto što ne postoje, ali imamo mogućnost da nam uvijek ostane zadnje ono što je nacrtano, to jest GIF load i sasija. Pokrenemo još jednom program. Naravno, izbrisat ćemo ekran, to jest grafički dio, i dobijemo ovo što vidimo. To je ono što smo htjeli i dobiti, ali malo ćemo analizirati što ovdje ne valja. Znači, zbog čega ne možemo se pouzdati u GIF, učitavanje GIF-a, jer ako se sjećate, ukoliko se kamion kreće uzbrdo, onda nemamo, nažalost, mogućnost da se GIF zakreće. Idemo to i na kraju krajeva demonstrirati. Znači, umjesto CS auto, mi ćemo upisati CS i okrenut ćemo kornjaču u onoj poziciji, home poziciji, za nekih, idemo, 20 stupnjeva i onda ćemo pozvati auto. Evo, to je rezultat našega animiranja kamiona i demonstracija zbog čega je bolje u logo programskom jeziku nacrtati obrise ili nacrtati kompletan kamion, a ne koristiti GIF. Dakle, zakrenuo se čitav crtež jer smo ga tako isprogramirali, ali se GIF, kako god se pomiče, GIF se uvijek vodoravno učitava u logo. Dakle, nadam se da je svima bilo ovo jasno i poučno. Vi možete sada isključiti i ovaj GIF, tako da ga više ne pokrećete, i onda možete računati na to da kamion se može kretati nizbrdo, uzbrdo, i trebalo bi još na kraju završiti kotač. Pogledajmo što smo još dodali u naš program. Dodali smo set pen size 2, znači zbog čega smo to dodali? Zato da preskočimo ovo namještanje debljine pera putem izbornika. Dakle, to nećemo raditi, nego ćemo to činiti programerski. Znači, set pen size 2. Ovo je ostalo isto i još smo dodali u proceduri kotač ono što bi ona trebala raditi. Prva stvar što se namješta kad se crta kotač je set pen size 10. Znači, povećava se debljina linije zbog toga jer na taj način želimo dobiti da se guma može crtati i ove felge također određenom debljinom, da ne kompliciramo previše kod. Što se dalje radi? Pen up FD 30, pen down circle 30. Znači, crta se kružnica i nakon toga imamo repeat 7. Crtamo 7 krakova koji čine felge kotača. FD 30, BK 30, RT 360 kroz 7. Zašto? Zato jer imamo 7 krakova ili 7 felgi. I nakon toga se vraća natrag kornjača u istu poziciju odakle je krenula i namješta se natrag na set pen size 2, onaj inicijalni. Sad je samo pitanje gdje ćemo staviti ili gdje ćemo pozvati kotač. Ukoliko
kotač pozovemo u ovom repeatu, a moramo unutar repeata, i tu napišemo kotač, onda ćemo dobiti kotač na krivom mjestu i to samo jednom. Međutim, idemo pogledati o čemu govorim. Znači, pokrećemo CS auto, puštamo da se izvede. Kako nismo stavili boju olovke crvenu, već sada je crna, imamo, znači, kotač koji je nacrtan. Međutim, on je nacrtan na krivoj poziciji. Što znači da moramo kotač pomaknuti negdje na novu poziciju. Na koju poziciju i kada ga moramo pomicati? Pa vjerojatno moramo nakon crtanja šasije ili prije crtanja šasije. Ja bih nakon crtanja šasije, zato mi je jednostavnije to se skupa kontrolirati. Kako ćemo to obaviti? Uredit ćemo ponovo procedure unutar našeg programa na način da se pozabavimo najprije samim pozicioniranjem našeg prvog kotača. Dakle, ako smo krenuli sa Setpad Size 2, ako idemo na repeat, onda nećemo moći to obaviti. Moramo repeat privremeno isključiti i samo dozvoliti da se nacrta, znači GIF load, sasija i kotač. Kako ćemo to obaviti? Očito GIF load, sasija i kotač. Ćemo kopirati sa Ctrl C, staviti kao novu liniju, a ovu prethodnu liniju ćemo privremeno isključiti. Jednostavno zbog toga da se ne ponavlja repeat. I sad ćemo moći kontrolirati gdje se taj kotač mora i na koji način se taj kotač mora obaviti. Ja bih volio da to bude na način da jedan kotač se crta i onda se još jedan kotač crta. Znači da se ne radi u proceduri kotač crtanje oba kotača, nego zaista jedan kotač koji se treba nacrtati, jer tako je i procedura izrađena. Što to znači? Da bismo trebali zapravo napraviti GIF load poziv sasija i onda jedan kotač i još jedan kotač. Dakle, dva puta kotača, između toga će biti pomak kojim će pozicionirati se kornjača na mjestu gdje treba crtati prvi kotač i onda još drugi kotač. Pogledajmo kako. Evo kako. Vidimo da je repeat linija isključena gdje imamo običnu poziv na sasjev i kotač. Isključio sam i GIF load čisto zbog toga da ne smeta više. Pozvao sasiju, iscrtavanje, znači sasije ili čitave šasije, i nakon toga imamo dvije linije koje zapravo iz ove pozicije kornjače pomiču kornjaču na novu poziciju. Crta se prvi kotač, nakon toga se vraća natrag, pomiče na novu poziciju, crta se drugi kotač, znači drugi kotač, i nakon toga se vraća natrag kornjača u istu poziciju gdje bismo trebali imati ono što smo i trebali imati, znači pomicanje polako u lijevo. Idemo još na kraju obaviti preinake koda, tako da se zaista kompletno vozilo kreće u lijevo. Evo konačnog rješenja. Kao što vidimo, repeat je sve ovo, ali na malo drugačiji način napisan da bude sve preglednije, što moramo naučiti. Kad budemo učili programirati, moramo se naučiti tako pisati kod. Dakle, repeat počinje sa 30, otvori se uglata zagrada i sve ove linije nakon toga pripadaju istom repeatu. Mi smo ostavili GIF load kamion GIF, zato da se i on pokreće. Ovo smo sve već pojasnili, samo malo drugačije organiziran kod. Dakle, idemo provjeriti i onda ćemo na kraju još napraviti premještanje, to jest namještanje boje u kodu. Je nećemo dirati, ali ćemo je u
logo interpreteru promijeniti da bismo još bolje vidjeli što se događa. Dakle, izlazimo van i pokrećemo CS Auto. I kao što smo vidjeli, završili smo posao s time da je kotač malo nevidljivije crna boja, zbog toga ćemo namjestiti privremeno boju olovke ili pera opet na crveno, kako bismo dobili bolje uvid što se događa, da li se sve dobro crta. Znači, pokrećemo još jednom. Evo, to je rješenje. Na kraju ćete isključiti ili izbrisati ovaj GIF load kako ne bi ometao i ostaće samo obrisi. I u konačnici samo još jednom podsjetnik zbog čega sa obrisima ili crtanjem pomoću loga umjesto učitavanjem GIF-a. Zbog toga jer ako imamo neki nagib, sad ćemo ići nizbrdo, LT15, pokrenemo to, vidjet ćemo da naš crtež u logu to može, ali GIF ne može. Bio je dosta dugačak ovaj video, a imao je puno toga što morate pregledati. Preporučujem više puta pokrenuti, analizirati što se događa i samo veselo i bez opterećenja, sve je to učenje. Ukoliko nešto niste razumjeli, ponovite video, pitajte učitelja na satu, jer su ovo najosnovnije stvari koje smo morali odraditi i ostaje nam samo, u ovisnosti o tome koliko ste napredni programeri, animirati ili u konačnici pokrenuti kotač. Dakle, to kretanje kotača je za možda četvrte razrede puno, peti razredi to mogu, a više je za ove starije razrede. Međutim, obzirom da uvijek ima neko koji se više zainteresira za logo, onda ćemo na sljedećem satu dati i gotovo rješenje s okretanjem kotača. Hvala na pažnji i uživajte u programiranju.